Ovu izložbu o Ignacu Horvatu, tu sam sastavio prilikom spomen priredbe njegove obljetnice smrti. Sam tako koncipirao da sam u prvom redu pokusio sva dijela pokazati gdje je on napisao. To je bilo jedno, a drugo je, ki je jako čuda, drugi dijel su oni gdje je on souredivao, kada je on bio sourednik. Ovdje sam selektivno samo zibrao neke, tako rekuć, pars pro toto, da se ipak vidi da kako sve strani, kako širok je on bi i kako marljiv je on bi, so koliko je dijela. Drugi dijel izložbe su bili njegovi igrokazi, ki je pisao ukupno 9, 3 najpoznatije sam ovdje isto su pokazao ljudem, to je Školnik zvonar, onda Brate ostani doma i igrokaz koga je napisao prilikom 50. obljetnice Gradišća. Zato imam onda i dvoja dijela ka se bavu s Ignacom Horvatom, to je disertacija Hesan Roberta i dijelo Milorada, što je Danovića, ne znam. Dobro. Fotografije, koje su mi stavili ovdje na raspolaganje, su u prvom redu iz mojega privatnog fundusa. One su poprilike iz razdoblja kad je bio Frakanavi. Iz vremena kad je bio u Nove Gori i Pinkovcu, nimam jako puno, iako sam osvjedočen da je toga prilično puno, ali to bi se moralo onda drugom prilikom pogledat i postaviti onda. 3 originalne dokumente, ki bi bili znam da zanimljivi, da se bliže pogleda, to su njegove studijske knjižice, Studienbuch, z bogoslovije u Juri, onda njegova maturalna svjedodžba, a treto je kako je on svoja dijela pisao. To su neobične knjižice, kada je on rukopisno to napiše najprije i onda i podcrta i prik piše ili se označi, to znači da nin svako dijelo od početka, tako rekuć, gotovo i finalizirano. To je interesantno vidjeti, tako čak. Od njegovi novin so prvi kršćanske hrvatske novine iz 1922. leta, ki postoju samo u Nacionalnoj biblioteki u Biječu. To su nek bili 4 broj, imam jedan jedini broj u originalu, to je broj 2, toga sam isto ovdje pokazao. Zato bi ima i cijelu poredicu originalnih dokumentov, što se tiče njegovog vjerskog žitka. To znači od biskupske ordinacije u Đuri još, kamo su ga zadivili za kapelana, onda za vrijeme apoštolske administrature iz Biječa nekoliko dokumentov kad su ga primješćali, administrature Gradišća, onda su po Štefanom Vlasnom još i biskupijom. Imam ispostavljeno dvoja odlikovanja, jedno kad je imenovan za profesora, a drugo kad je imenovan papinim časnim kapelanom, monsignorom, to se mora isto vidjeti ovdje.